počinje dnevnik Vinkovačke televizije. Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Ostanite s nama, ovo su vijesti dana. Na požarištima u Splitsko-dalmatinskoj županiji, gdje je već izgorjelo oko 800 hektara niskog raslinja, makije i borove šume, požari su i dalje aktivni, a umornim vatrogascima idućih dana prijeti i bura. Stopa nezaposlenosti u eurozoni marginalno je uvećana u lipnju, a u Hrvatskoj je stagnirala, zadržavši se osjetno ispod prosjeka u području primjene zajedničke valute, pokazalo je izvješće Eurostata. U općini Andrijaševci započela je nova četvrta faza provedbe projekta Zaželi. Kroz projekt koji nosi naziv Zaželi i ostvari, bit će zaposlene 22 osobe koje će pružati pomoć za 132 starije osobe i osobe s invaliditetom. Hvale vrijedne projekte pripremaju i Gunjanci, konkretno tamošnja udruga Zvijezdice. Najponosniji su na projekt organiziranog stanovanja, zahvaljujući kojem će osmero korisnika dobiti svoj novi dom. Na požarištima u Splitsko-dalmatinskoj županiji, u Tučepima kod Makarske i Vrsinama nedaleko Trogira, gdje je već izgorjelo oko 800 hektara niskog raslinja, makije i borove šume, požari su i dalje aktivni. A umornim gasiteljima ni vremenska prognoza za to područje sljedećih dana ne ide na ruku, jer će puhati bura koja rasplamsava požare. Vatrogasci se na terenu izmjenjuju svakih 12 sati kako bi se mogli odmoriti i nakon toga ponovno vratiti na teren. U svakom je trenutku na požarištu oko 200 vatrogasaca koji imaju dovoljno opreme i sve što im je potrebno, istaknuo je županijski vatrogasni zapovjednik Ivan Kovačević. Trebaju li počiniteljima odgovornim za požare uvesti veće kazne? Na to pitanje odgovorio je glavni ravnatelj policije Nikola Milina, koji je jučer, podsjetimo, nazočio 33. obljetnici pogibije pripadnika policijske postaje Dalj. Hrvatska policija postiže i tu dobre rezultate, da tako kažem. Svake godine mi pronalazimo ipak počinitelje, procesuiramo, kazne su propisane, znači, kaznenim zakonom, i mi ćemo i dalje biti posvećeni kao i do sada i prevenciji i otkrivanju počinitelja, dakle ovih i najvećih požara, otkrijemo mi i manje požare, počinitelje, tako da, ali zaista evo dajemo sve napore i kao što ste sami rekli, uspjeli smo, dakle, otkriti evo i dva velika požara na splitskom području, radimo na otkrivanju i ostalih počinitelja, imali smo i otkrivanje još 4 na području Šibensko-kninske manjih požara u prethodnom razdoblju, tako da policija zaista svake godine radi ono što je njena zadaća. Stopa nezaposlenosti u eurozoni marginalno je uvećana u lipnju, a u Hrvatskoj je stagnirala, zadržavši se osjetno ispod prosjeka u području primjene zajedničke valute, pokazalo je izvješće Eurostata, a prenosi HINA. U lipnju je samo Španjolska bilježila dvoznamenkastu stopu nezaposlenosti od 11,5%. U skupini dvoznamenkastih tako više nije Grčka, bilježeći u lipnju stopu nezaposlenosti od 9,6%. Slijede Švedska i Finska sa stopom nezaposlenosti od po 8,3%, a blizu je Litva s 8,2%. U Hrvatskoj je pak stopa nezaposlenosti u lipnju iznosila 5,3%, kao i u svibnju prema Eurostatovom izvješću. Kako za zapošljavanje dati priliku osobama koje na tržištu rada spadaju u teško zapošljive skupine? Jedan od odgovora dao je Europski program Zaželi, koji je u velikom broju hrvatskih općina i gradova uspješno proveden posljednjih nekoliko godina. I u općini Andrijaševci započela je nova četvrta faza provedbe ovog programa pod nazivom Zaželi i ostvari, u trajanju od 36 mjeseci. A glavni cilj je kroz zapošljavanje 22 nezaposlene osobe pružiti uslugu potpore i podrške u svakodnevnom životu za 132 starije osobe i osobe s invaliditetom.
Započela je nova četvrta faza provedbe projekta Zaželi, prevencija institucionalizacije pod nazivom Zaželi i ostvari u trajanju od 36 mjeseci, ukupne vrijednosti od 1.023.000 eura. Sredstva su osigurana iz Europskog socijalnog fonda plus sredstva državnog proračuna. Sam projekt je usmjeren na dobrobit korisnika, odnosno uključivanje u zajednicu. Kroz projekt su se zaposlile 22 žene koje će pružati uslugu i dati podršku korisnicima, minimalno 132 starije osobe i osobe s invaliditetom, što će pridonijeti povećanju socijalne uključenosti na području općine Andrijaševci. Među 22 osobe koje će pružati potporu i pomoć starijim osobama i osobama sa invaliditetom je i gospođa Anica. Tu sam stekla radno iskustvo i potrebne vještine za obavljanje ovog posla. Obavljam posao čišćenje stambenog prostora, dostava namirnica i lijekova, zatim pomoć kod pripreme obroka, onda pomoć pri održavanju higijene korisnika, razgovor i druženje s korisnikom, šetnja. Posla se ne boji, kaže Anica. Iskustva govori nam ima. Radila je već u drugoj i trećoj fazi projekta. Sudjelovala sam ranije i jako sam zadovoljna jer sam osoba koja je teže zapošljiva na tržištu rada i ovaj projekt mi je dobro došao, hvale vrijedan. Jer imam preko 60 godina, blizu sam mirovine i ovaj projekt je na 3 godine i tu je mi jako dobro došao da mogu raditi. A kako doznajemo, itekako su i korisnici zadovoljni. Jedva su čekali da počne ovaj program i ovim putem bi se zahvalila načelniku i našoj cijeloj općini što su nam omogućili da radimo ovom programu. Općinski načelnik Ante Rajković kaže ovakav projekat je prijeko potreban. Iz razloga što je velik broj starih i nemoćnih osoba kojima je zasigurno potrebna pomoć ovakvih žena, to smo dokazali kroz prethodne projekte koji su bili provedeni u prethodnom razdoblju. Dočekali smo i da ovaj projekt krene. Naravno, drago nam je što je ovaj puta na duži period jer jednostavno korisnici se naviknu na pružatelje usluga i pružatelji usluga se sami povežu s tim korisnicima. Mislimo da je ovo dobra priča. Zahvaljujemo se Vladi koja je osigurala i sredstva iz državnog proračuna za realizaciju ovakvog projekta kako u našoj općini, tako i u velikom broju gradova i općina na području Republike Hrvatske. I sve više staračkog stanovništva kojemu je potrebna pomoć, naglasio je Rajković. Samim tim, kaže, u budućnosti moraju se iznaći sredstva kako bi se ovakvi i slični projekti nastavili. Hvale vrijedne projekte pripremaju i Gunjanci, konkretno tamošnja udruga Zvjezdice. Najponosniji su na projekt organiziranog stanovanja, zahvaljujući kojem će osmero korisnika dobiti svoj novi dom. Veselje i smijeh ispunili su prostorije udruge, a koje su još aktivnosti provodili uz projekte, doznao je naš Filip Knezović. Udruga Zvjezdice smještena je u prostorijama čiji je vlasnik općina Gunja i to za simboličan iznos najamnine. Vrlo su aktivni, a popis projekata je poprilično dug, stoga je naglasak stavljen na one najvažnije. Poludnevni boravak najdugotrajniji je projekt udruge i na njega je stavljena najveća pozornost. No u pripremi je i jedan veliki projekt organiziranog stanovanja. Dio zgrade koja je dovoljno velika da može pružiti uslugu poludnevnog boravka i programa Sport za nas, jer imamo i dvoranu, dio prostorija smo pripremili za organizirano stanovanje. Ostvarili smo licenciju i upisani smo u pružatelje usluge i možemo smjestiti 8 korisnika. Sljedeći korak je na resorno ministarstvo te Centru za socijalnu skrb kako bi se korisnici zaista i smjestili. Sobe su namještene i sve je spremno za smještanje korisnika. Čeka se samo administrativno zeleno svjetlo. Nadamo se da će to uskoro zaživjeti jer potrebe doista ima. Ja sam jedna od mama čije se dijete, ne mogu ni zvati djetetom, ona je odrasla osoba, veseli i želi živjeti ovdje i jedva čeka da to počne. Što će biti s mojim djetetom nakon moje smrti? Pitanje je to koje si postavljaju mnogi roditelji djece s teškoćama u razvoju, a organizirano stanovanje važno je rješenje koje otklanja svaku brigu.
Bitan element rada s korisnicima biće i osobna asistencija, što je nova aktivnost udruge. Trenutno imamo 4 zaposlena osobna asistenta i 4 korisnika osobne asistencije, no licenciju i ugovor sa ministarstvom imamo za sada za 10. Dakle, još imamo prostora, pa pozivamo sve potrebite koji su u potrebi da imaju osobnu asistenciju ili se nude da žele biti osobni asistenti, slobodno neka dođu. Udruzi će zainteresirani dobiti objašnjenje što je sve potrebno napraviti kako bi se dobila osobna asistencija ili pak što je potrebno da se postane osobni asistent. Na temu osobne asistencije može se nasloniti i jedan od najvećih i najznačajnijih projekata udruge, pomoćnik u nastavi. Upravo smo sa krajem školske godine završili i evo brojke slažemo i prijavljujemo se na novi projekt za novu školsku godinu, gdje će biti još 10 zaposlenih djelatnika na trenutno 12 koliko ih udruga ima. Osim pružanja pomoći osobama s intelektualnim teškoćama, Leporez ističe kao neprocjenjivu vrijednost udruge i zapošljavanja, jer kako kaže, danas svako radno mjesto zlata vrijedi, posebice u našoj županiji. Korisnici i djelatnici u udruzi Zvjezdice mogu se pohvaliti i dvama lijepim parkovima kojeg ne bi bilo bez uposlenika u javnim radovima. Hrvatski zavod za zapošljavanje već godinama sufinancira. Neprocjenjive su važnosti jer djelatnici moraju se posvetiti korisnicima i onda nema dovoljno vremena za uređenje parkova. Imamo 2 prekrasna parka koji su dika ne samo Zvjezdice nego cijele Gunje. Sport i tjelovježba održavaju se u sklopu trogodišnjeg programa pod nazivom Sport za nas. Ušao je u drugu godinu, a za sada ga je obilježila suradnja s rukometnim klubom Bijelim Spačom. Suradnja će s Vinkovačkim zelenima biti nastavljena, a želja je program proširiti i na druge klubove u županiji. Pozivamo sve koji su zainteresirani, koji nama mogu ponuditi gostoprimstvo. Ja se prvo nudim da nas netko pozove, jer smo mi željni izići iz ovih okvira. Daleko smo, izolirana smo sredina i željni smo nekuda ići. Ali isto tako znamo biti jako dobri domaćini i vrlo rado ćemo onda i uzvratni posjet dogovoriti. Općine Gunja, Drenovci i Vrbanja zajedno s Vukovarsko-srijemskom županijom sufinanciraju jednog djelatnika udruge. To je velika pomoć jer nam zaista svi naši korisnici su osobe sa intelektualnim teškoćama i praktički trebaju odgajatelja jedan na jedan. I djelatnik nam puno, puno znači. Stručna je osoba iz branše prosvjete, jer stručniju osobu po pitanju oštećenja korisnika jednostavno nema na tržištu rada. Defektologa, logopeda, socijalnog radnika, pedagoga, psihologa jednostavno nema na tržištu rada. Prosvjetni djelatnici najbliži su navedenim strukama i resorno ministarstvo ih priznaje kao kvalificiranu osobu. Lokalne vlasti u korak prate rad udruge Zvjezdice, a to je vrlo važno jer svi veliki, veliki projekti koji idu i po europskim mjerilima i po ministarstvima zavisi od toga koliko nas lokalna vlast podržava. Udruga Zvjezdice iz dana u dan sve više podiže kvalitetu rada i na taj način svojim korisnicima omogućuje ugodan život. Nove aktivnosti dodatno će obogatiti iskustvo osoba s intelektualnim teškoćama koje svoje vrijeme provode u udruzi Zvjezdice. U nastavku dnevnika ćemo do Babine Grede koja je ovih dana sva u znaku bečarca. Započelo je 12. izdanje Bečar Festa, manifestacije u čijem je središte ovaj popularni napjev. Organizaciju potpisuje udruga Šokadija čiji su članovi odlučili po prvi puta uključiti i najmlađe. Za njih su organizirane radionice. Na ovoj današnjoj pod imenom Kreativna baština učili su pjevati bečarce. Ispisivali su ih i na platinim torbama. Neki su torbe odlučili darivati, a neka će ih djeca ostaviti sebi za uspomenu. Ova malena družina disala je bečarski. Naš ulazak nisu registrirali jer su imali preća posla. Primjerice, naučiti kako se pjeva bečarac. Pa bi voda iz kamena,
Imao je Luka za nas poseban bećarac, pa nam je zapjevao onako po bećarski. Kažu da je prađed bećar bio i dodao: a ja sam se na njegu umetnio. Ne samo što se umetnio na svoje pretke, naučio je Luka i koje je značenje bećarca. Bećarac je pjesma koja se pjeva vesele pjesme iz ovih naših ruralnih šokačkih područja. Šokac i bećarac jednako sreća. Tu sreću jedan bećar ispoljava pjesmom i veseljem, jednako kao i bećaruša. Bećaruše su vesele cure koje vole pjevati bećarce. A bećari? Bećari su veseli dečki koji vole pjevati. Bećarce bećarušama? Da. Jer se nadpjevavaju? Da. Bećarce ne samo što su učili pjevati, i ispisivali su ih novim platnenim torbama. Morali smo si uzeti natpise i staviti u torbice i precrtati i obojiti. Mogli smo ukrasiti kako god želimo i napraviti kojom god želimo. Ana je čim se prihvatila posla, znala kome će darovati torbu, a odlučila se za ovaj bećarac. Šokica sam i šokačko dijete, bećaruša od glave do pete. Jesi li šokica i šokačko dijete i jesi li bećaruša od glave do pete? Pa ja mislim da jesam. I za koga si to napravila? Za svoju sestru. Pa evo, znači mi da znam da me ona voli i da znači mi da je jako lijep i sretna sam što mi je dala taj dan. Biće na posebnom mjestu? Da. Želimo da i ove torbe cijelu godinu budu njima tu negdje na leđima kad idu u trgovinu, kad idu na trening, u glazbenu školu ili u školu općenito, jel? I da taj bećarac ostane nekako u zajednici. I upravo iz tih razloga po prvi puta u okviru manifestacije Bećar Fest organizatori su se odlučili za dječje radionice koje će, uvjereni smo, prerasti u tradiciju. Prvenstveno zbog toga što želimo da Bećar Fest živi u svim dobnim skupinama, da bude sadržaj koji je ponuđen za sve stanovnike, prvenstveno Babine Grede, onda i cijele okolice. Koja živi za ovu manifestaciju i mnogi je imaju ubilježenu u kalendaru događanja. Kako se zove ta manifestacija? Bećar Fest. A što je to Bećar Fest? Bećar Fest je kad ljudi pjevaju i kad kao nešto plešu, šokačke neke stvari u Slavoniji. I je li bećarac u središtu cijele priče? Da. Riječ je naime o središnjoj priredbi, natjecanju u pjevanju bećaraca, koja će se održati u dvije kategorije, kerenje i nadpjevavanje, a nastupit će pjevačke skupine sa šireg područja Slavonije, Srijema, Cvelferije, Brodskog kraja, Đakovštine i Požeštine. I toliko u ovom izdanju dnevnika. Podsjećamo još na teme koje su obilježile dan. Na požarištima u Splitsko-dalmatinskoj županiji, gdje je već izgorjelo oko 800 hektara niskog raslinja makije i borove šume, požari su i dalje aktivni, a umornim vatrogascima idućih dana prijeti i bura. Stopa nezaposlenosti u eurozoni marginalno je uvećana u lipnju, a u Hrvatskoj je stagnirala, zadržavši se osjetno ispod prosjeka u području primjene zajedničke valute, pokazalo je izvješće Eurostata. U općini Andrijaševci započela je nova četvrta faza provedbe projekta Zaželi. Kroz projekt koji nosi naziv Zaželi i ostvari bit će zaposlene 22 osobe koje će pružati pomoć za 132 starije osobe i osobe s invaliditetom. Hvale vrijedne projekte pripremaju i Gunjanci, konkretno tamošnja udruga Zvjezdice. Najponosniji su na projekt organiziranog stanovanja, zahvaljujući kojem će osmero korisnika dobiti svoj novi dom. Mm.
Dnevnik je gotov. Hvala vam na pozornosti. A od ekipe informativnog programa do sutra. Doviđenja.